kartu je 200 eura, svi koji ste platili, niste pogriješili, ovo je jedno od najsportivih putovanja vaših kuće. Jedina se prikladno obukla kako treba da joj se karta ne naplati. Izađete, vi ste jedini primjer kako s mobitelom treba. Evo, čovjek ima majicu sa mobitelom svojim, prvi, to je prvi bio Nokia, tako? Osluškujemo vaše želje, odlučili smo nešto promijeniti i unaprijedili smo naš portfelj, tako da smo dodali puno više jedinica i ostavili smo najbolju cijenu i ostavili smo one benefite s kojima ste bili zadovoljni, ali dodali smo i neke nove. I to one koje ste najviše tražili, a to je prijenos nepotrošenih jedinica u sljedeći mjesec. Znači, Tomato ima sve ono što vi želite i nas ne zanima što radite s vašim mobitelom.